Grad Kutina za sada je jedini grad u Hrvatskoj koji je uključen u međunarodni projekt Responsa, kojemu je cilj rješavanje problema koji uzrokuju nastajanje klizišta. U okviru projekta izradit će se katastar klizišta kao i karta podložnosti na klizanje tla, što će dobro doći kod budućeg planiranja razvoja grada Kutine. Grad Kutina jedan je od sudionika u međunarodnom projektu pod nazivom Responsa. Riječ je o europskom projektu u kojem pored Kutine iz Hrvatske sudjeluju još Brčko i Tuzla iz Bosne i Hercegovine te Budva iz Crne Gore. Projekt je predstavljen u Kutinskoj vijećnici. Osnovni cilj tog projekta Responsa je uspostava sustava ranog upozoravanja na moguću pojavu klizišta. Za uspostavu tog sustava vrlo je važno da se uključi lokalna samouprava. Na predstavljanju projekta gradonačelnik Kutine Zlatko Babić izrazio je zadovoljstvo uključivanjem Kutine u jedan takav projekt. Mi ćemo prije svega kroz ovaj projekt dobiti još kvalitetniji popis naših klizišta, uvid u svih potencijalnih rizičnih područja na području cijele katastarske općine Kutina, a jasno da će to nama stvoriti onda dobre preduvjete da imamo sigurniju i kasnije gradnju i planiranje i sređenu našu prostorno-plansku dokumentaciju. U okviru projekta do sada je snimljeno 33% površine područja grada Kutine, istaknuo je Gulam. Te lidar snimke su vrlo važne jer nama, geolozima, zapravo osiguravaju podatke koji su ključni pri kreiranju katastra klizišta. Taj katastar klizišta služi za izradu karata podložnosti na klizanje, a karte podložnosti na klizanje se vrlo jednostavno mogu uklopiti u prostorne planove, gdje prostorni planeri za pojedine zone na tim kartama mogu definirati uvjete građenja na njima. Kutina je posljednjih 15 godina znatne iznose izdvojila za sanaciju pojedinih klizišta, no treba znati kako je djelovanje lokalne samouprave po tom pitanju ograničeno. Grad Kutina sanira sva klizišta koja možda su potencijalna opasnost za naše lokalne ceste i to nam je zakonska dužnost. No međutim imamo veliki broj klizišta koji ugrožavaju privatnu imovinu, ali se nalaze recimo sa područja Hrvatskih šuma ili nekih drugih vlasnika tih zemljišta gdje grad Kutina nema niti zakonsku osnovu, niti mogućnost sanirati takva klizišta. Upravo zbog takvih situacija izrada katastra i karata podložnosti na klizanje tla bit će važne u budućem izdavanju građevinskih dozvola, naglasio je gradonačelnik Babić. Recimo kako projekt Responsa provode Hrvatski geološki institut, Rudarsko-geološko-građevinski fakultet Univerziteta u Tuzli te Zavod za geološke istraživanja iz Podgorice. Vrijednost mu je 930.000 eura, a provodit će se do 2023. godine.